Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. U videu ću objasniti kako se pomoću step recordinga izrađuje vlastiti song. U svim Yamahinim aranžerima možemo vrlo jednostavno snimiti sve ono što sviramo i automatski se stvara MIDI datoteka. Međutim, ako želimo ručno upisati akorde neke pjesme i povezati ih uz ritam, onda ćemo naići na ograničenje u samom step recording modu. Jeftinije klavijature ni nemaju ovaj način rada, a kod skupljih modela on je vrlo nepregledan i ograničenih je mogućnosti. Recimo, mogu se koristiti samo tvornički ritmovi, ali ne možemo ubaciti vlastiti user styles. Moja ideja je sljedeća i sastoji se u dvije faze. Software producer ću koristiti za unos akorda i kreiram harmonijski niz za cijelu pjesmu. Nakon toga prelazim u XGWorks i snimam MIDI datoteku koja je vezana uz tvornički ili uz naš user korisnički style. Link za preuzimanje producera se nalazi u opisu i instalacija je vrlo jednostavna. Klavijatura je naravno povezana preko USB MIDI kabla na računalo. Za ovo morate imati instalirane drajvere za Yamahu i ako to niste učinili do sada, link s opisom tog postupka nalazi se u gornjem desnom uglu. Dakle, sve što radite na računalu sada slušate direktno na klavijaturi i s njenim originalnim zvukovima. Ovo je veoma važno osigurati za pravilan rad sa vanjskim softverom. Radit ću na pjesmi Over the Rainbow koja je u četverodobnoj mjeri. Otvaram producer, odabirem genos kao instrument i prilagodit ću rezoluciju na bit, da tako mogu unijeti sve akorde koji se nalaze u notnom zapisu. Da bi krenuo uopće s radom, moram pozvati novi predložak za genos. Postavljam marker za kiticu i namjerno krećem tek od četvrtog takta. Poslije ćete vidjeti zašto je potrebna ova praznina na početku. Unos harmonija je jednostavan i logičan. Potrebno je samo pratiti notni zapis i upisivati akorde. Posao možemo olakšati sa copy-paste funkcijom i kao što vidite kopirao sam cijelu prvu kiticu izuzev zadnjeg takta. Ako slučajno unesete pogrešan akord, možete ga jednostavno zamijeniti ili obrisati. A radi lakšeg snalaženja, dobro je postavljati markere za kiticu, refren ili solo. Program producer je pregledan i dobro radi ovaj dio posla. Koristim ovu priliku i zahvaljujem se autoru Peteru na ovom besplatnom programu i nadam se da će nastaviti njegov razvoj. Pjesmu završavam sa ending markerom i uvijek za svaki slučaj treba spremiti projekt. U ovom izborniku možemo birati sve tvorničke ritmove koji se nalaze u genosu, ali nažalost ne mogu odabrati niti jedan onaj vlastiti ritam, onaj iz usera. Isti takav problem postoji i na klavijaturi.
Zato sam odabrao jedan tvornički stajl koji ću poslije zamijeniti sa mojim izrađenim ritmom koji mi više odgovara za ovu pjesmu. Ovo je bio mali problem i to se događa ponekad. Zato ću krenuti od četvrtog takta i bit će sve u redu. Unošenje style sekcija je vrlo jednostavno. Naknadno ih možemo korigirati ako nismo zadovoljni ili ako smo negdje pogriješili kao sad ja sa ovim endingom u sredini pjesme. Iz producer programa možemo pokrenuti neki drugi softver i nastaviti sa uređivanjem pjesme. Podešavanje se radi u ovom izborniku gdje se dodaju vanjski programi, to jest njihove izvršne datoteke. Ja otvaram XGWorks i ovdje ću napraviti dvije stvari. Brišem 10. traku jer u njoj nema ništa bitno. Spremit ću ovu datoteku kao MIDI i tu završavam prvu fazu posla i rad sa producerom. Zatvorit ću oba programa. A sad ponovo pokrećem XGWorks i unosim pjesmu od malo prije. Ulazni i izlazni MIDI portovi trebaju biti postavljeni kao što je prikazano na mom videu. Na klavijaturi odaberite All Parts i to je sve što se tiče podešavanja klavijature. Ali prije nego što krenemo sa snimanjem, obavezno uključite Acomp funkciju. Namjerno sam ubrzao tempo pjesme da ne trošimo vrijeme, a sada ćete vidjeti čemu služe ona 4 takta na samom početku pjesme.
a sada brišem prvu traku jer mi više nije potrebna. U čemu je stvar? U stvari, u toj prvoj traci u njoj su bile sve informacije i kontrole vezane uz sviranje stajla. A ja sam to upravo snimio na ove odvojene trake. I primijetili ste da sam na samom početku zamijenio country swing sa mojim somewhere ritmom. I to sam napravio prije četvrtog takta kako bi note iz aranžmana bile snimljene u ove trake. Da bi riješio ovaj problem, poslužit ću se jednostavnom metodom. Obrisati ću sve podatke u prva četiri takta i ponovit ću snimanje. Bitno je samo da aktiviram moj user ritam prije nego što krene aranžman. Prebacit ću se na prvi najbliži ritam i kada aktiviram moj somewhere, u tom trenutku će se snimiti sve kontrole koje se nalaze u zaglavlju ritma, a moj song će onda zazvučati baš kao da ga sviram na klavijaturi. I to je cijeli posao. Možda na prvo gledanje izgleda komplicirano, ali vjerujte mi, samo treba pokrenuti programe. Ne radim često songove, u stvari nisam ih nikada prije ni radio sa step metodom. Na izradu ovog videa su me potaknule neke teme na PSR forumu, pa sam potražio optimalno rješenje. A sada poslušajte kako zvuči finalni proizvod sa odgovarajućim tempom od 100. Nadam se da ste zadovoljni mojim novim uratkom. Dakle, ovo je samo ideja, a vi je možete koristiti i na druge načine. Recimo, umjesto XGWorksa može biti Cubase ili Cakewalk. Ako vam se sviđa ovaj video, onda ćete kliknuti like, ja se nadam. Podijelite video, slobodno pišite u komentare i pitajte ako vam nešto nije jasno. Hvala vam na gledanju i primite pozdrav od Kaspera.